Velika vijećnica Vukovarsko-srijemske županije bila je gotovo premala za sve poljoprivrednike koji u svojoj budućnosti žele uspjeh, no na tom putu vide i neke za sada nepremostive probleme. Ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić najavio je kako bi skore izmjene zakona trebale situaciju okrenuti u njihovu korist. Glavni problem, kao što smo čuli, kod svih je poljoprivredno zemljište gdje je očito bilo puno malverzacija u svemu tome, i to ono što sad rješavamo i spriječavamo, vraćamo raspolaganju nadležnost općinama i gradovima, očekujemo brže rješavanje i poštenije rješavanje same dodjele poljoprivrednog zemljišta. Bilo je puno pitanja, naravno, i oko samog sustava poticaja, oko ovih nedavnih događaja i oko pašnjaka i oko svega ostalog. Sve je to opet vezano uz raspolaganje poljoprivrednim zemljištem. Naravno, nove mjere za bolju konkurentnost, da li u sektoru stočarstva, da li u ratarstvu ili u nekim drugim sektorima. Bilo je tu i kolega koji se bave pčelarstvom, pa također upiti sa njihove strane. U principu, ja se nadam, jedna vrlo konkretna i korektna rasprava koja će više pomoći čak ministarstvu. Moramo čuti probleme sa terena, znači ako budemo sjedili u Zagrebu, onda od ovog što radimo nema ništa. Prema tome, moramo biti u Slavoniji, moramo biti u Lici, moramo biti u Dalmaciji, Dalmatinskoj Zagori, moramo biti na kontinentu, čuti probleme poljoprivrednika i rješavati ih. Ponekad je to točkasto parcijalno, ali doće vrijeme da to sve, kad porješavamo goruće stvari, da to zapravo napravimo i sistematično na jedan drugačiji i kvalitetniji način. U sve treba srediti i sustav potpora, tako će Ministarstvo poljoprivrede morati iznaći način kako financirati dobrobit životinja. Dobrobit životinja je potpora koja nije skrivena, znači potpora koju mi nismo ispregovarali u programu ruralnog razvoja, a koja je definitivno bitna i podiže konkurentnost našeg stočarstva. Radimo na tome da ju uvedemo od 1.1.2018. Znači, moramo naravno odraditi pregovore s Europskom komisijom, poslati njima sve parametre koje moramo poslati, i to nije posao od jednog dana, nego je to posao koji traje duže vremena. Da li smo mogli prije, mogli smo imati to od 2014. Zašto nemamo, pitajte one koji to nisu odradili. Ali definitivno, evo ja se nadam s 1.1.2018. ćemo imati i dobrobit životinja kao mjeru iz programa ruralnog razvoja i iz ove omotnice koje imamo. Znači, moramo dio postotaka uzeti i staviti u mjeru dobrobiti životinja. I imat ćemo, nadam se, financijske instrumente, a to su znači povoljni krediti, znači i mikrokrediti, mali krediti, veliki krediti, plus garancije koje ćemo također financirati iz ruralnog razvoja, a tu govorimo o kamatama od 0,5 do 1,5%. Kad govorimo o županijama koje su u prvoj skupini nerazvijenosti, to su kamate praktički od 0,5%. Znači, to je nešto što ćemo imati od, ajmo reći, nadam se, od 1.1.2018. Prije svega sastanak je bio konstruktivan. Mislim da koristi ima i ministar i suradnici, a isto tako i proizvođači. Našu strategiju razvoja poljoprivrede je jasna. Spas malih poljoprivrednih domaćinstava, umreživanje u klastere zadruge, potpora ministarstva i zadrugama i onima koji se udružuju, da napravimo kvalitetan proizvod, konkurentan, i organizacije servisa, agroservisa koji će pomagati u udruživanju i servisima da proizvod bude konkurentan. Prije svega, mene veseli što je gotovo 2 sata jednog konkretnog razgovora, upita, i što većini tih stvari, problemi koji jesu, što ministri i suradnici shvaćaju, i da će se to dio rješavati izmjenama zakonske regulative ili nekih uredbi i odredbi. Kao jedan od problema posljednjih mjeseci potencira se i gašanje velikog broja OPG-a. Mi u sustavu poticaja, znači kroz ARKOD sustav, odnosno imamo preko 100.000 OPG-ova koji primaju neku vrstu potpore. Prema tome, po meni su to zapravo OPG-ovi koji se uistinu bave poljoprivrednom proizvodnjom. Ima ih puno više koji nisu niti u sustavu potpora. Ja ne mislim da broj OPG-ova da nešto posebno opada. Imamo tu puno situacija, ajmo biti realni, gdje na jednom kućanstvu imate po 3-4 OPG-a, što isto smatram da nije normalno i nije realno. Radimo i novi zakon o obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu koji će upravo porješavati sve nedoumice oko samog OPG-a, pa ćemo imati isti, veći ili manji broj, ali generalno smatram da li taj broj OPG-a 100.000, 90.000 ili 110, znači bitno je da tu ima dobar broj ljudi koji funkcionira, koji vide svoju budućnost u poljoprivredi, i nadamo se da će ih biti sve više i više. Nije bitan taj broj OPG-ova, nego znači koliko ljudi jesu u toj poljoprivredi,
i da se oni realno bave poljoprivrednom proizvodnjom i da od toga mogu dobro i kvalitetno živjeti. Uspjeh hrvatskih poljoprivrednika nastoji se osigurati i zaštitom domaćeg proizvoda na domaćem, no i međunarodnom tržištu. Kad govorimo o deklaraciji, vrlo skoro će naši pčelari, odnosno naši medari, na svom medu imati deklaraciju da je to hrvatski med, proizveden u Hrvatskoj. Nećemo dozvoliti više miješanje da na 100 kila meda stavimo kilu hrvatskog, pa je to kao hrvatski med. Lažemo kupce i to tako više neće biti. Znači, ono što je hrvatsko, bit će jasno označeno hrvatsko. Radimo novi pravilnik i to će uskoro biti riješeno. U problemima su i Vukovarsko-srijemski svinjogojci, pa su prvi put u Hrvatskoj organizirali proizvođačku organizaciju kako bi na tržištu mogli imati bolju pregovaračku poziciju. Mi smo kao udruga dosta aktivni u tom smislu, pratimo, neću reći trendove, ali u biti osluškujemo i ministarstvo i ostale osluškujemo, tako da smo osnovali, čak imamo jednu pravnu osobu u svinjogojskom klasteru Slavonije, znači gdje smo predvidjeli da znači ono što ne možemo preko udruge da idemo preko svinjogojskog klastera. Međutim, kako smo u kontaktu sa ministarstvom, još prije 5 godina je bilo priča o proizvođačkim organizacijama. Naravno, da nas sve zanima u tom smjeru što ide za poboljšanje, znači i za plasman svinja i gotovi proizvod od svinja. Tako da smo vidjeli ono što nam je pomagalo ministarstvo u smislu kao udrugama i kao saveznoj udruzi. Vidjeli smo sada da ta sredstva inicijalna možemo dobiti od Europske unije. Tako da smo išli u osnivanje proizvođačke organizacije gdje smo uspjeli animirati stočare, svinjogojce iz naše 3 županije, Osječko-baranjske, Brodsko-posavske i naše. Sada je tu nekih 32-33 člana. U postupku je priznavanje proizvođačke organizacije. Mislimo da je to za koji dan da će biti gotovo, znači usaglašavanje još članstva i radi se poslovni plan. Dio je već uplaćen i očekivamo da se do 24.3. javimo na mjere. Mislim da je mjera 19 ili tako nekako za pomoć proizvođačkim organizacijama. I nadam se, znači, to nam je jedini pravi pravac, odnosno jedina sredstva koja možemo dobiti, jedina ozbiljna sredstva koja bi mogla organizirati svinjogojsku proizvodnju u ovih narednih 5 godina. Zbog poteza aktualne vlasti u Ministarstvu poljoprivrede, Vukovarsko-srijemski svinjogojci smatraju da dolaze bolji dani. Priča između nas i ministra, što je najbitnije, znači komunikacija postoji. Ja bih sada rekao, ne samo zbog današnjeg sastanka, već i zbog dosadašnjih, da kažemo, dijela koje su napravite u ministarstvu, a idu zasluge normalno ministru, da je dolazi sunce sa zapada, većinom sa istoka dolazi sunce, ali nama sa zapada, znači iz Zagreba, iz ministarstva. To nam je jedino što nam je ostalo. Znači, ovo mi što radimo, mi ćemo i dalje raditi. Ili će nas biti jedan više ili jedan manje. Znači, ako se to posloži sve do vrha, a mislim da je to sad u dobrom smjeru da se tako napravi, mislim da ćemo zajednički imati interes i korist i da ćemo u biti napraviti za dobrobit našeg svinjogojstva i za nas samih, znači naših OPG-a, da ćemo napraviti dobro. No, situacija bi bila znatno bolja kada bi se konkretnije realizirao plan povezivanja plave i zelene Hrvatske. Svinjogojci su to pokušali kroz proizvodnju pršuta, no za sada nije bilo većeg uspjeha. Ja sam jedan od tih koji je napravio iskorak prošle godine prema istarskim pršutarima. I iz jednog razloga da vidim točno šta je to stvarni trošak, ne, napravit ćemo, ićemo u to, bit će ovako ili onako. Znači, točno sam odredio, ja sam odredio 25 svinja koje sam na način koji je bilo propisan njihovim pravilnikom, odredio sam te pršute, još jedan je kolega 40 svinja, znači 80 pršuta. Znači, to je, mi iz udruge smo htjeli to napraviti, da vidimo točno i da možemo reći u biti je li to zadovoljavajuća cijena ili nije. Ostvario sam taj gubitak od 6000 kuna na ti svoji 50 pršuta. Raspolažem činjenicama i znamo gdje se eventualno mogu troškovi smanjiti. Znači, ako želimo to, ako Istrani žele taj proizvod da imaju, znači moramo razgovarati kako i na koji način da bar dođem do proizvodne cijene, odnosno u toj cijeloj priči trebao bi nešto svinjogojci zaraditi. Ostvareno je, ima prostora, treba se dosta toga posložiti. Najbitniji su sada, znači, preradbeni kapaciteti, znači da mi to možemo ovdje odraditi i da onaj ostatak se kvalitetno proda. Mislim da ima prostora, znači mi koji
i radimo, svejedno radimo, želimo raditi, da se može uz jedan njihov dogovor, mislim, vidimo da ima sad tu i mjera iz kojih bi mogli tu razliku novaca da nadokladimo, mislim da ćemo uspjet napraviti. Na domaćem tržištu trenutno je jedno veliko pitanje i tržna cijena, koju za sada nitko nije jasno odredio. Šta je to tržna cijena u Hrvatskoj? Da li to je tržna cijena u Austriji, u Mađarskoj? Ko je taj ko određuje tržnu cijenu? I onda dođete u jednu situaciju da nešto proizvedete i morate prodati ispod cijene, ispod proizvodne cijene. A ko je sad tu, da kažemo, pametan? Znači jednostavno ne možemo tako.